Župan Nikola Dobroslavić potpisao je ugovore o financijskoj potpori udrugama za ovu godinu. Podržani su sljedeći programi: pomoć u kući starijim osobama na području županije, dnevni boravak za djecu s cerebralnom paralizom Skalin po Skalin i dnevni boravak za osobe sa psihosocijalnim poteškoćama. Želim pohvaliti za dosadašnji rad na ovom jednom posebnom segmentu našega života, našega društva, gdje pomažemo osobama koje nemaju dovoljno same mogućnosti sebi pomoći. Bilo da se radi o starijim osobama, bilo da se radi o mlađim osobama koje imaju određene poteškoće u razvoju. Dobroslavić je napomenuo kako županija svake godine pruža financijsku potporu radu civilnih udruga. Nadam se da će ona biti dovoljna za njihov uredan rad. Znamo da taj rad i to djelovanje košta puno više od onoga što i mi pružamo. Međutim, onoliko koliko smo mogli odvojiti u proračunu, kao i proteklih godina, odvojili smo i evo danas ćemo potpisati te ugovore. Na području naše županije nekoliko je domova za starije, a kako i sam Dobroslavić priznaje, kapacitet tih domova nije dovoljan kako bi se zbrinuli svi kojima je to potrebno. Stoga je jako važno da iskoristimo maksimalno ovaj drugi vid pomoći njege u kući, i to se radi veoma dobro i to puno pomaže našim starijim sugrađanima koji ne mogu sami brinuti o sebi dovoljno. Predsjednica udruge Otac Ante Gabrić, Vilma Martić, zahvalila se županiji na potporama u ime svih udruga koje su danas potpisale ugovor o financijskoj potpori. Tijekom prošle godine pružili smo preko 7000 usluga, a kroz naš dnevni boravak prođe otprilike oko 50 korisnika. I zato hvala županiji, hvala županu što podržava naš rad, što je u vrijeme dvije teške godine su iza nas, znači kad je bila pandemija COVID-a, i u to vrijeme je županija i dalje osiguravala sredstva da možemo raditi i da možemo pružiti pomoć osobama starije životne dobi. Današnjim potpisivanjem ugovora o financijskoj potpori nastavljena je suradnja Dubrovačko-neretvanske županije s udrugama civilnog društva.